Crvena luka hotel i resort na jedinstven način spaja turističke usluge i blagodat osobnog vlasništva. Luksuzno opremljen hotel raspolaže sa 69 soba, a u naselju koje je smješteno u Borovoj šumi uz Pješčanu uvalu izgrađeno je 97 vila i apartmana, među kojima je 66 na prodaju. U prvoj sezoni prodana ih je četvrtina. Mi imamo na prodaju 66 jedinica. Od toga imamo 20-ak vila i ostalo su apartmani. Apartmani su nam svi dvosobni, između 75 i 90 kvadrata, prostrani, u potpunosti opremljeni. Imamo par vrsta vila, to su dvosobne, trosobne i četverosobna vila. Cijene su u rasponu od 219.000 eura za apartmane, a za vile nam kreću od 369.000 eura pa nadalje. Mixed-use koncept je u principu koncept koji postoji već dosta dugo u projektima na širom Mediterana. Znači to je nešto što unazad par godina se u stvari razvija i na našem tržištu. To je u stvari koncept koji kombinira hotelske smještajne jedinice sa rezidencijalnim jedinicama, znači apartmanima i vilama koje su u isto vrijeme na prodaju. Znači to je ono što u stvari investitori uvijek gledaju na koji način da se povrati njihova investicija. Mi ovdje prodajemo nekretnine koje su, da tako kažem, carefree properties, znači bez brige. To su nekretnine koje mi održavamo, znači kada vlasnik nije u svojoj nekretnini, kada ne boravi u njoj, kada je u svojoj domicilnoj državi. Također, kada vlasnik dođe u svoju nekretninu, on ima, može koristiti sve što je na usluzi i drugim gostima našeg rezorta. To znači restorane, wellness i spa centar, sportske terene, tretmane, znači masaže i tako dalje. I to također po povlaštenim cijenama. Što se tiče nekretnine kao investicije, znači ona je u ovom projektu osmišljena na način da vi nekretninu, znači vi kada ste vlasnik, vi možete dati nekretninu u najam Crvenoj luci. Crvena luka znači nekretninu iznajmljuje prema vašim željama, znači kako vi izaberete. Ukoliko želite koristiti nekretninu, znači doći ovdje preko ljeta ili par tjedana ili koliko god vi izaberete, vi možete reći Crvenoj luci da znači ona tu nekretninu iznajmljuje ostatak vremena. Ili ukoliko recimo jedne godine odlučite da ne želite uopće doći ovdje nego idete na neku drugu destinaciju, vi možete ovu nekretninu dati Crvenoj luci u potpunosti, znači u najam. I od toga u stvari profita od najma na taj način otplaćujete znači uložen. Pier Paolo Prodi, direktor tvrtke Crvena luka hotel i resort, zadovoljan je sezonom, ali upozorava na slabe točke hrvatskog turizma, sezonalnost i nedostatak radne snage. Turizam u Hrvatskoj mora dobiti status industrije, jer obuhvaća veliki broj poduzetnika, veliki broj zaposlenih i veliki broj investitora. Status industrije će prije svega koristiti u odnosu prema Europskoj uniji, kako bi bolje razumjeli važnost turizma za Hrvatsku. Drugo što bi predložio Vladi Republike Hrvatske, ako želi podržati turizam kao industriju, jest da pomogne svim poduzetnicima u turizmu da zadrže zaposlenike tijekom zime, jer sezonalnost snažno utječe na poslovanje. Osoblje preko zime odlazi u inozemstvo tražeći sigurnost i dugoročne rješenja. To osobito vrijedi za mlade ljude. S druge strane, poslodavci svake godine moraju ispočetka graditi oko 70% ukupnog tima. To nije održivo. Stoga bih molio i predložio da Vlada raspravi i dogovori na koji način bi se moglo pomoći barem onom socijalno najugroženijem dijelu zaposlenika tijekom slabije zimske sezone. To bi mnogo značilo za dobrobit cijelog gospodarstva. To je ključno, jer radna snaga je slaba točka hrvatskog turizma. Ne samo zbog nedovoljnog broja ljudi, nego i zbog nedostatka kvalitetnih radnika, osobito u segmentu usluga. Treba raditi na tome i na edukaciji, u partnerstvu s obrazovnim institucijama i s partnerima u susjedstvu, Austrijom, Švicarskom i Italijom, kako bi turističke škole privukle što više mladih. Supporting the education in terms of school, in terms of partnership with the other country in Europe, nearby,
Austria, Switzerland, Italy, to create connection between schools and have interstage between especially young guys.